Lijepan pozdrav naši mali i veliki i dobrodošli na naše novo zajedničko druženje. Na početku smo naše emisije Tko zna zna. U našim minutama mladog talenta redovito vam predstavljamo djecu koja postižu značajne uspjehe na razno raznim natjecanjima. No ovaj puta u našem mladom talentu jedan sasvim novi talent. Predstavljamo vam učenike Vinkovačke osnovne škole Vladimira Nazora, a oni posjeduju jedan poseban talent. Oni su spremni pomoći svojoj prijateljici na svaki način. Spinalna mišićna atrofija je genetska bolest kojom se 11-godišnja Ivona rodila, njoj i njenoj obitelji usmjerila je i u potpunosti odredila život. Ivonin svaki pokret zahtjeva poseban napor, ali ovu veselu djevojčicu to ne sprječava da voli život. Ivona je zatajna i nekad sam zabrinuta zašto je ona toliko zatajna. Ne pita me nikad ništa. Nisam primijetila kod nje da je nezadovoljna ili da je tužna ili nesretna zbog svog stanja. Kako se provodiš vrijeme sa svojim prijateljima? Pa družimo se, oni mi pomažu i tako. Čega se sve igrate? Pa vozimo se po hodnicima i tako. A po školskim hodnicima voze njeni prijatelji u kolicima. Bolest je jača, ali uz ovako prijateljstvo lakše ju je podnijeti. Ivoni propadaju živčane stanice u kralježničkoj moždini. Naša priča je jednostavna, ali komplicirana. Tip 1, to je teži oblik i djeca su na respiratorima, nažalost, i kisiku, jer kod njih je ta progresija od rođenja baš se vidi jako izraženo. Kod Ivone je to sa tip 2 malo blaže, ali hvala Bogu. Lijek za zaustavljanje napredovanja bolesti nedavno je došao i na europsko tržište, no s njim nije došlo i rješenje za obitelj Smolčić. Lijek je pronađen početkom ove godine, izišao na tržište svih zemalja Europske unije. Lijek je jako skup, jedna injekcija košta 650.000 kuna. Za prvu godinu liječenja Ivoni bi trebalo i 6 injekcija. Mi si to ne možemo priuštiti. Ne mogu si to priuštiti ni ostale obitelji koje su spas za bolji život potražile prosvjedovanjem na Markovu trgu. Nadležne su pozvali na odgovornost. Nismo zadovoljni sa njihovim ponašanjem jer oni nažalost ne razumiju bolest. I važnije im je neke druge stvari možda ne toliko potrebne, jer mislim da je zdravlje najvažnije u životu. I jest, najvažnije, no čini se da u ovom slučaju ima cijenu i to preveliku. Mi ne tražimo luksuz, nego samo tražimo lijek za svoju djecu, da im poboljšamo budućnost i nadam se da ćemo uspjeti u tome. Odluku nadležnih ove obitelji s nestrpljenjem će čekati 2 tjedna, a čekat će i Ivonini prijatelji koji su poslali snažne poruke i puno starijima. Da se nikad ne odustaje, da sve u životu što želiš može se stvariti. Da dignu glavu i da idu naprijed s obzirom na sve. Pa svi na svijetu imaju pravo biti zdravi. Svi ljudi u svijetu imaju život i nisu svi isti. Neki su malo različitiji, ali i njima treba pomoći da im bude isto lijep život. A ova djeca pomažu Ivoni svakodnevno, jer bez njihove pomoći ne može. Zašto voliš Ivoni? Pa zato što je dobra prijateljica, pomaže drugima kada nešto zatrebaju. I, što znaš o Ivoninoj bolesti? Pa znam da su njeni mišići jako oslabljeni i da ona, ono što mi možemo, ona većinom neće moći u životu. Kako je pomažeš? Pa evo, pomažem je tako da radimo plakate, pozdravljamo ju, družimo se nekad s njom. Čemu te Ivona naučila? Pa da moraš biti hrabar u životu i da nikad ne odustaješ. Za Ivonu ste izradili plakat. Što se sve nalazi na plakatu? Koja je tvoja poruka? Pa nalazi se puno poruka, ali moja je da ostaneš u životu samo hrabar, da slijediš svoje snove. Misliš li da sva djeca imaju pravo biti zdravi? Da. Zašto? Zato što sva se djeca imaju pravo igrati i družiti sa prijateljima. Eto. Zašto moramo pomagati jedni drugim? Zato što nismo svi isti i zato što nekima treba više pomoći, a nekima manje.
Spontano je došla ideja za izradu plakata kojeg je Ivona ponijela u Zagreb. Na satu razrednika upoznati su s Ivoninom bolešću. Naš sljedeći korak je bio odraditi plakate na satu razrednika i staviti na jedan plakat gdje mi Ivoni dajemo podršku za njenu bolju i svjetliju budućnost. Iz kojeg razloga ste radili plakat? Da pokažemo njima da želimo da Ivona dobije lijek. Što misliš da nam zdravlje znači u životu? Koliko nam je bitno? Najbitnije. Zašto? Pa zato jer su svi ljudi imaju pravo živjeti i biti zdravi. A upravo je to što oboljela djeca i njihovi roditelji traže. Jednake uvjete liječenja za sve. I na to imaju potpuno pravo. Naši novi malci sveznalci posjetili su Vinkovačku televiziju. Nakon što su je obišli, s njima smo i porazgovarali o tome kako im se sve svidjelo i kakva nova zanimanja su ovdje upoznali. S nama su danas naši novi malci sveznalci. Ovaj puta nam dolaze iz osnovne škole Ivana Gorana Kovačića, učenici drugog razreda. Na početku, djeco, da čujemo kako se vi nama svi zovete. Ja se zovem Dora. Ja se zovem Tija. Ja se zovem Maja. Ja se zovem Marija. Ja se zovem Petra. Ja se zovem Filip. Ja se zovem Petar. Vi ste stigli danas s nama u posjet na Vinkovačku televiziju, malo da vidite što mi ovdje radimo, što je posao novinara, koji poslovi još postoje na televiziji. I što ste vi zapravo vidjeli? Pa ja sam vidio gdje vi to snimate. Još sam vidio... Vidio si svašta, ne možeš sada svega se ni sjetiti. Moj tata najviše gleda taj program, a najčešće gleda Prognoze i to. A moja baka jako voli to gledat, Vinkovačku televiziju. A što nam vi gledate na Vinkovačkoj televiziji? Pa ja gledam bilo što dođe. Bilo što počne, točnije. Ja malce sveznalce. Malci sveznalce, i vi ste nam sada malci sveznalci. Što ste vi još vidjeli na našoj televiziji danas? Što vam se svidjelo? Meni se svidjelo... Jeste li sad malo vidjeli? Jeste li znali prije što radi novinar, što radi voditelj? Ne, ne, ne. Koji je posao novinara? Što vi mislite? Ja mislim da novinar je težak posao zato što mora ići jako daleko i onda se umori i onda ne može više vozit na čemu je ili ne može hodat. Nekad zna biti teško, dobro. Da. A koje poslove još ste vidjeli ovdje? Znači imamo novinara, snimatelja, montažera, bravo, što još imamo? Imate još glavnog koji sve to vodi. Kamerman. Snimatelja imamo. Što snimatelj radi, što vi mislite? Pa on snima što vi prevodite to na televiziji. Ili snimatelj možda još nešto radi? Koliko je zanimljiv posao snimatelja? Je li vam se više sviđa možda posao snimatelja ili novinara? Meni se više sviđa snimatelja. Snimatelja. A montažer, što nam je montažer? Jel znate? On montira ono sve što će biti na televiziji i to uređuje da mi to možemo lijepo gledati. A što vi najviše volite gledati na televiziji? Pratite sigurno Dnevnik? Ne. Ja gledam Crtiće i pratim Dnevnik. Ja nekada gledam Dnevnik, a moj dida gleda. Što mislite, što treba biti, kakve vijesti trebaju biti u Dnevniku? Pa zanimljive. Što znači zanimljive? Možda kad redar ne obriše ploču u razredu. Jel to bude u Dnevniku? Ne. A kakve vijesti budu u Dnevniku? A koje još emisije znate možda? Ja znam Nickelodeon.
A to je crtić. Nije crtić. Znači još uvijek volite više gledati crtiće? Da. Da. Dobro. Za uvijek susjedi. Ja znam crtić. Spužva lupskocka. Henry Danger, ja znam Henry Dangera. A jel bi netko od vas voljao biti novinar? Ne. Ja bih bio novinar. Jel bi volio biti novinar? Bi. Ja bih volio, ali... Ja bih volio biti novinar. Ja bih voljela biti, ali malo je teško, pa onda baš i ne bi. Što misliš, zašto je teško? Pa, ne znam, vidim svog, kad prolazim stvarno puno i puno je to posla i stvarno je jako to teško. Dora? Ja bi voljela biti novinar, ali mislim da je to malo teško, ali i zabavno zato što možeš ići na puno mjesta i možeš vidjeti svašta. Kako se tebi sviđa posao novinara? Nisi se još baš odlučila? Ne. A vi ste bili, ovdje ste posjetili, znači sada ste malo bili na televiziji, no vi ste posjetili i neka druga još radna mjesta. Da. Gdje ste bili sve? Ja sam bio tamo gdje su plinovi i u školi, kod mame. I ja sam bio u vodovodu i u plinari. Što ste tamo radili? Tamo kad nekada kad je Božić, pa onda tamo bude i Djeda Mraz, pa tamo dođe nas tata poveze i mama. Ja sam bila kod svoje mame u frizerskom salonu. Ja sam bila kod svog tata u policiji. Kako vam se sviđaju ti poslovi? Meni se sviđa mamin i tatin posao. Tebi posao frizera? Meni je to super i mama mi uvijek kad se njoj ne da pomest dlake, onda mene zamoli. Znači malo već pomažeš mami. Da. A jel bi ti voljela biti frizerka? Ne. Ne bi. A novinarka? Ni novinarka. Što bi htjela? Učiteljica. Učiteljica. Ja bih htjela kad odrastem biti policajac ili učitelj. Zašto policajac? Da lovim lopove. Je li to opasan posao? Da. Ne bojiš se? Pa ja kad odrastem želim biti teta u vrtiću, zato što ja sam bila u vrtiću pa je meni moja teta rekla da će ona meni čuvat mjesto. Ja želim biti učiteljica i policajka. Jel se može biti i učiteljica i policajka? Pa ne znam, ja ću mislim da ću odlučiti oko tog dvoje, ali jako volim ova ta dvoje. Jako mi je zabavno. Ja želim biti učiteljica. Ovi bi svi bili učitelj i učiteljica. A što mislite, koji je najteži posao? Ja mislim da je najteži posao biti... Spider-Man. Koji je najteži posao? Najteži posao je onako malo biti učitelj i policajac. Meni se nekako čini ko da radiš u bolnici, pa to se teško te liječnike sve odjednom. Kada dolaze bolesni ljudi, ozlijeđeni. Da, i onda mi je to malo teško. I težak je posao biti kirurg. Znači, isto liječnik? Isto jako teško biti ljekarnik. On mora sve znati koje lijekove mora davati. Koje još imamo poslove? Jeste li još negdje bili? Ja sam bila kod kozmetičarke. Što nam je to? Ta teta radi lijepe nokte. Lijepe nokte radi. Je li to dobar posao? Je. Dečki, je li to dobar posao za vas? Ja sam, ne znam kako se to zove, ali ja sam bio tamo koji prodaje parfeme. Muške parfeme. Muške, ne, ni slučajno žensko. Ne. Znači, imamo muške i ženske poslove? Ili mogu i muškarci i žene raditi sve poslove? Pa muškarci i žene mogu biti policajci i policajke.
Ja mislim da baš muški ne mogu sve, pošto ne mogu muški baš raditi nokte. Ne mogu raditi nokte. Dečki, jel mogu raditi muškarci nokte? Ne. Muškarci ne mogu isto raditi torte. Torte ne mogu raditi. Mogu. Dečki, vi već sigurno znate par torti napraviti. Da. Ja znam napraviti motornu picu. E, pa super. Imamo posao, znači, pekara i kuhara, nismo spomenuli. Je li to zanimljiv posao? Pa je. Meni je malo pekar zapalan, a malo mi je teško zato što moraš biti budan cijelu noć da ti ispečeš nova peciva i to da budu se svježi ujutro. Malo je teško, imamo poslove neke koji se moraju raditi po noći. Pa moj tata isto radi nekad do po noći i moja mama. Pa ja znam da nekad bolničari rade cijelu noć isto. Pa neki doktori idu čak u jutarnju smjenu, ne radi cijeli dan i cijelu noć, nego neki idu ujutro, neki idu na večer. I policajci nekad mogu biti na večer. To sam sad ja htjela reći. Ja sam htio pitati da li vi i vi budete cijelu noć. Pa nekad budemo kada se radi recimo Nova godina ili ako je nekakav teren, nekakav koncert Vinkovačke jeseni kad budu, pa onda bude terena i po mraku. I želim pitati jel vi radite Star Wars? Ne radimo Star Wars. Crtiće? Pa crtiće isto ne radimo mi. Mi radimo, možda ste vidjeli, poljoprivrednu emisiju, da. Sportsku emisiju, da. Dječju emisiju, emisiju o gospodarstvu, poduzetništvu. Da. Moj dida stalno gleda, kako da kažem, Vinkovačku, nešto o žitu, tako nečem. To nam je znači poljoprivredna emisija. Moj ujo stalno znam gledat na televiziji, stalno tu poljoprivrednu emisiju isto. A moj tata najviše voli gledat dnevnik i te vijesti. Jel, vi snimate pjesme? Pjesme, ne snimamo pjesme, ali imamo glazbene emisije. Imamo petkom na večer glazbenu emisiju gdje se svira tamburaška glazba. Jel to pratite? Tambure za dušu malo? Da. Moj dida i baka to su prate svaku noć. Kako vam se na kraju danas zapravo sve ovo svidjelo? Jeste li zadovoljni, iznenađeni? Meni je baš bilo lijepo. Meni je ovdje dobro. Meni je ovdje zabavno. Meni isto ovdje zabavno. Meni je ovdje zabavno. Jako. Meni je ovdje zabavno isto. Mi ćemo se onda ostati još malo podružiti, a evo, završit ćemo današnji razgovor. Hvala vam na razgovoru. Učenici Vinkovačke glazbene škole Josipa Runjanina postigli su značajan uspjeh na regionalnom natjecanju. Više u sljedećim minutama. Učenice ove škole postigle su odličan rezultat na regionalnom natjecanju. Malo nam kažete više koliko ih je bilo, kakvi su sve rezultati stigli u Vinkovci. Dakle, ovako, riječ je o 55. natjecanju mladih studenata i djece i omladine i glazbe i plesa, komorni sastavi. Uvijek postoje dva natjecanja i svake se godine održava. Prvo ide regionalno natjecanje, oni koji na regionalnom natjecanju osvoje prvu nagradu, oni prolaze na državno natjecanje. Iz naše glazbene škole otišla su 4 komorna sastava koja su bila izvrsno pripremljena i svi su osvojili prve nagrade, što znači da su se plasirali na državno natjecanje. Regionalno je bilo u Bjelovaru prije 2-3 tjedna, a državno je idući tjedan u Zagrebu na Muzičkoj akademiji u Zagrebu. Profesori koji su priredili učenike jesu, mlade klaviristice su pripremile kolegica Mirta Katušić i Jelena Edukavić.
Zatim je bio jedan duo kojim je mentor bila profesorica Petra Marković, gitara i flauta. Onda Ivana Rački, koja je vodila dvije violine, i ja sam vodila, evo, djevojke pjevačice koje su iz moje klase, a Lorena koja s njima nastupa iz klase profesorice Željke Berić. Dakle, to uvijek vam je, budući da su učenici različiti instrumentalisti, to je zajednički rad više profesora, nikad nije samo jedan. I što očekujete od Zagreba? Od Zagreba očekujemo prvu nagradu, a šta ćemo dobiti, šta ćemo vidjeti. Pripremamo se naravno i idemo sa namjerom da što bolje predstavimo svoju školu i da u Vinkovce donesemo lijepe rezultate, ali budući da će u Zagrebu ipak nastupiti 36 različitih škola iz cijele Hrvatske, a malo dodjeljuju tih prvih mjesta, vidjet ćemo. Mi ćemo se nastojati plasirati najbolje moguće. Vi ste nam, cure, postigli jedan lijep uspjeh. Možete nam na početku malo reći kako je vama bilo na natjecanju i jeste li očekivali tako lijep uspjeh? Pa istina, nisam očekivala tako lijep uspjeh i bilo je zabavno. I meni je isto bilo jako zabavno. Zabavili smo se i zaslužila smo to. Koliko ste se pripremali za ovo natjecanje? Pa otprilike mjesec dana. Kako su izgledale pripreme? Koliko često ste vježbale? Pa u biti 2 sata na dan da smo radile u glazbenoj školi i kod kuće smo još usto još probale. Pred vama je sada državno natjecanje, što očekujete tamo? Pa isto tako veliki uspjeh i nadamo se da ćemo ići dalje i uspjeti. Ipak se treba potruditi da uspijemo, onda ćemo zaslužiti ponovno još jedan uspjeh. Koliko dugo vježbate ovdje u glazbenoj školi, već koliko dugo godina ste? Ja sviram klavir već 3 godine. Ja 2. Zašto ste izabrali baš klavir? Pa zato što jednostavno volim svirati klavir, a ja ako nešto ne razumijem, pitam sestru, pošto ona isto svira klavir. Ja sam gledala s mamom i tatom koncerte na TV-u, pa mi se jednostavno svidio zvuk. Yeah.
I da čujemo kako je bilo na natjecanju. Jako lijepo iskustvo, zanimljivo je bilo i upoznali smo puno toga novoga i svakako pamtit ćemo sigurno čitav život. Kakva je konkurencija bila? Pa dosta je jaka, ima ih, za sada je to bilo regionalno, idemo na državno, znači iz raznih krajeva Hrvatske ih dolazi, ali u svakom slučaju lijepo osjećaj. Jeste li očekivali tako dobar uspjeh i što očekujete na državnom natjecanju? Pa meni je bilo prvo natjecanje, tako da sam bila užasno nervozna i mislim očekivala sam prvu nagradu i osvojile smo je, hvala Bogu. Dalje na državno, pa rekli su mi da treba 98 bodova za prvu nagradu, ja sam se šokirala, tako da očekujem sad onak makar drugu. Dobro, super cure, sretno vam naravno na natjecanju. S glazbenim minutama smo došli i do kraja naše emisije. Vidimo se ponovno za tjedan dana. Lijep vam pozdrav!